Da, sad smo otvorili još nekoliko tema, a evo dozvolite da vam odgovorim na nekoliko načina. Znači, uz sve to što ste vi naveli, mi smo imali i rat koji nas je i usporio, unazadio, i Hrvatskoj je trebalo od 14 godina da se vrati na razinu BDP-a koju je imala prije ulaska u proces tranzicije. Drugim državama poput Slovenije i Češke je trebalo značajno manje, nekih 6-7 godina, znači nama je trebalo duplo više. Pa smo već tu mi izgubili nekakvu prednost koju smo imali prije 90-ih i prije cijelog tog procesa, jer sjećate se kad smo ulazili u taj proces, mi smo bili drugo gospodarstvo po snazi među tim tranzicijskim državama. Da. Prva je bila Slovenija, mi smo bili drugi. Sada su nas već svi pretekli, sada smo drugi od ozada, jel? Jedino da. Su Bugari lošiji od nas, ali ne smijemo nikada zaboraviti da i taj rat je isto učinio, a i pretvorba koja se u tim i takvim okolnostima odvijala, nije baš previše pomogla da mi tu tranziciju prođemo što bezbolnije. Ovo što ste vi naveli, a vezano je za mentalni sklop, nije samo naš specifikum. Budimo realni, ja sam radila i nekakva istraživanja, pa sam dosta čitala istraživanja iz drugih postkomunističkih država. I svugdje još uvijek postoji taj nekakav mentalni sklop gdje se očekuje da država je ta koja treba riješiti manje više sve probleme i oslanjanje, znači, na državu, na državni aparat. Pritom, kako pogledate što se događalo zadnje dvije godine kada je bila epidemija koronavirusa, također to baš i nije previše pomoglo. Jer opet je država uskočila, opet su ljudi sjedili kod kuće, primali nekakvu naknadu, opet se očekivalo da država riješi puno toga i neke tendencije u Europskoj uniji idu ka tome da ta država, jel, koja inače u kriznim vremenima uskače, jer ima daleko najveću odgovornost, ali te tendencije baš i nisu kao onome što smo mi htjeli, sanjali. Nekako lagano se mi vraćamo, jel, prema tom udjelu državnog intervencionizma koji je sve veći, sve jači, i ta nekakva zajednička nabava, pa cjepiva, pa sad bi se trebao plin zajedno kupovati. A vidimo da evo i istražitelji kreću raditi svoj posao, Ured europskog tužitelja istražuje baš tu nabavku cjepiva. Je li tu bilo nekog pogodovanja, je li tu bilo nekih nepravilnosti? Tako da ima tu svega.